Pozdrav. Pozdrav. Drago mi je upoznati vas. Hvala vam na vašem inspirativnom govoru. Kako vam se sviđa događaj? Stvarno mi je lijepo. Jako mi se sviđa ovdašnji ambijent. Sviđa mi se energija ovih mladih poduzetnika koji zapravo žele donijeti nešto novo. Pa smatram da je to zaista nevjerojatno. Ako govorimo o tehnologijama, koliko je važno da su zapravo razvijene za dobrobit čovjeka? Prvo i rekla bih da je to zapravo temeljno načelo. Jer ako ćete samo imati tehnologije posvuda i ne razmišljati tko će se njima koristiti, o njihovoj funkcionalnosti, što će one donijeti svakom pojedinom krajnjem korisniku, onda ste već na gubitku. To neće funkcionirati. Ljudi neće htjeti koristiti vašu uslugu koju god nudite ili bilo koju tehnologiju. Dakle, morate shvatiti da sve što izrađujete mora biti funkcionalno za korisnika. Oni moraju biti sretni. Sada vidimo da imamo sve zahtjevnije korisnike sa svakom novom generacijom. Stoga moramo ispunjavati te zahtjeve. Super. Koje vrijednosti zapravo slijedite u svom radu, u svom poslu? Ja sam savjetnik za digitalnu transformaciju u Estonian Briefing Centru. Postojimo već 13 godina. Estonija je stekla neovisnost 1991. i od tog smo trenutka prešli na digitalnu strategiju. Odlučili smo, ok, izgradit ćemo našu zemlju kao startup, da će biti tehnološki osnažena jer smo tako mala zemlja i ne možemo držati korak sa velikim zrelim demokracijama. Ali želimo da bude nordijska, želimo da bude moderna i inovativna te da našim građanima pruži visoku kvalitetu života. Dakle, jedini način da to učinite je stvarno biti inovativan i početi donositi ovu vrijednost kroz automatizirane procese, kroz digitalizaciju, kroz smanjene birokracije u našem društvu. Dakle, to je bio cilj vlade i kao savjetnik za digitalnu transformaciju, moj cilj je podijeliti ovo iskustvo. Donijeti iskru inspiracije također i u drugim zemljama. Jer mislim da je to dobra praksa koja bi se mogla proširiti. I tada možemo biti ne samo zemlje s fizičkim granicama, nego zapravo možemo biti suradničko središte inovacija, generalno ovdje u Europi. Što svatko od nas u društvu kao čovjek, kao jedinka može učiniti da tehnologije budu zapravo namijenjene i napravljene samo za dobrobit i isključivo za dobrobit ljudi. Znate na što mislim. Prije svega biti zahtjevni, jasno artikulirati u onome što biste željeli za svoju vladu. Naprimjer, da to ponudite, da stvarno izrazite taj zahtjev. Želim prijaviti svoj porez od kuće, na primjer, ili ne želim ići u ured zbog toga, ili za nastavak ove komunikacije želim se baviti izgradnjom svog poslovanja. Dakle, molim vladu, samo mi dajte okruženje. Okruženje koje me podržava da to učinim. Ne tražim pomoć, potporu, kapital. Ne morate mi sada dati neka velika sredstva. To nije cilj, već mi samo dajte dobre temelje da rastem. I takve vrste zahtjeva i zagovarati to cijelo vrijeme, ali također treba biti otvorenog uma. U redu je bojati se novih tehnologija jer ih ne razumijemo. Nemamo nikakva iskustva u njihovom korištenju. Upravo ih se sprema uvesti u uporabu, treba ih rasporediti i koristiti. Ali u redu je da ne moramo sve razumjeti, ali moramo biti malo otvorenog uma. I također zatražiti podršku od ovih institucija koje donose tehnološke sposobnosti. Ne morate sve samo prokljuviti. To će doći kroz obuke, kroz javno priopćavanje i ove socijalne mjere podrške također. Ali samo da budemo malo otvoreniji i shvatimo da se krećemo brzim tempom, mijenjamo se. I mislim da je jedna vrlo dobra stvar za to u vidu poziva na buđenje bila pandemija COVID-a. I to je bio dokaz koncepta koji kaže da više nije pitanje trebamo li graditi digitalne mogućnosti, već kako ćemo ih izgraditi. A bitno je da ih vlade grade etično, transparentno i funkcionalno.
To bi bio prvi prioritet, funkcionalno za čovjeka, krajnjeg korisnika. Spomenuli ste transparentnost, također u svom govoru govorili ste o transparentnosti. Možete li zamisliti da takva transparentnost zapravo funkcionira? Pa u vladi tako da mi ljudi, kao što znate, dio društva koji ima kontrolu, zapravo možemo vidjeti gdje ide naš novac na taj način. Ali ja mislim da je to ideja demokracije danas, biti transparentna zemlja u kojoj će se sredstva koristiti na odgovarajući način kako ne bi bilo korupcije, kako bi javni procesi bili otvoreni i iskomunicirani. To je očekivanje. Ono što bih ja kao građanin željela reći da je to društvo u kojem bih željela živjeti. Dakle, to je politički izbor. Zahtijeva političko vodstvo da napravi ovaj skok i odluči da želimo biti transparentni. Biti ćemo etični u procesima dizajna i otvoreno ćemo pokazati kako administracija ide i dajemo vlasništvo podataka cijenjenim građanima. Ovo je vrlo važno načelo u ovom području, da ja posjedujem svoje podatke, a ne moja vlada, tako da kroz ovu odluku također dolazi puno regulatornog okvira i tehnoloških alata. Kako mogu provjeriti svoje digitalne podatke? Gdje su? Dakle, to su samo jednostavni mehanizmi pristupačnosti koje su prilično lako rješivi. Samo je pitanje volje, želi li to netko ili ne. Svakako. I volju bi zapravo trebali izraziti mi, ljudi. Apsolutno da. Prolazimo kao društvo globalno cijeli svijet kroz brojne krize, ekonomske, ekološke, okolišne i tako dalje. Koliko je zapravo važno ujediniti naše potencijale, tehnološke potencijale za rješavanje ovih kriza? Mislim da je to bio vrlo izazovan trenutak, posebno u pandemiji COVID-a, kada je zemlja izolirana i kada smo prestali surađivati, jer iz mirnih vremena vidimo da ta suradnja i slobodno kretanje ljudi i kapitala i usluga, to jako dobro funkcionira. Zašto se onda zatvaramo kada dođe nevolja? Kaže se da ako podijelite nevolju, onda ona postaje manja, da će vam partneri pomoći, da će priskočiti spasiti. U Estoniji smo vrlo otvoreni za suradnju u kibernetičkoj sigurnosti, sferi iste primjerice. Budući da smo dom NATO-a, Centra za kibernetičku sigurnost, sa sjedištem u Talinu, Europska unija, agencija ITA, sa sjedištem u Talinu, mi smo poput sakupljača različite stručnosti koju smo desetljećima viđali u Estoniji i vrlo smo spremni dijeliti ovo, jer u primjeru kibernetičkog kriminala ovo ne poznaje fizičke granice. Mi smo na ovom otvorenom prostoru svi zajedno, pa smo stoga stvarno čvrsti zagovornici takvog načina suradnje. Jer u konačnici smo jači zajedno nego kada svaki pojedinac pokušava nešto smisliti. Pa učinimo cijeli ekosustav otvorenim i jakim. Danas živimo u potrošačkom društvu, odnosno društvu vođenom profitom koje se svugdje temelji na profitu. Što vi mislite? Je li to dobar kamen temeljac društva? Da, apsolutno, jer mislim da kupac ima slobodu birati što god želi konzumirati. I sada je to izazov za te tvrtke, za ova poduzeća, dakle ponuditi drugačije usluge i proizvode, učiniti ih tako funkcionalnima, tako privlačnima, toliko potrebnima da dodaju nešto vrijednosti mom životu, kako bi ih ja poželjela konzumirati. I na kraju trebaju ponuditi nešto što bi bilo, da, faktor dodatne vrijednosti mom životu, za mene. Definitivno faktor koji dodaje vrijednost je apsolutno neophodan. Samo da malo parafraziram pitanje, jer kakva etika stoji iza toga, jer znate, naša usmjerenost na profit znači da postoje stvari koje se zapravo razvijaju, koje su apsolutno protiv čovječanstva, protiv ljudskog napretka, da tako kažem. Ali onda kao vlada moramo također surađivati s privatnim sektorom i biti uvelike uključeni u ono što su osnovne vrijednosti kojima smo mi kao društvo vođeni. I kako uopće funkcioniramo u našem društvu?
koje su vrste usluga koje nudimo našim ljudima i stvaramo zakonodavni okvir oko toga. I govorimo da postoje stvari koje prihvaćamo i neke stvari koje ne prihvaćamo. Jer krajnji cilj treba biti zaštita građana kako bi njihova prava bila dobro zaštićena. To je ono što mi želimo. Ali tanka je linija između zaštite prava i pretjerane regulacije. Dakle, da biste pronašli ovo savršeno mjesto, morate surađivati između javnog i privatnog sektora, kako biste napravili ovu sinergiju, kako biste razumjeli što je potražnja, ciljevi i jednog i drugog, a zatim koegzistirali na način da možemo izvući najbolje od oba svijeta. Izvrsno, hvala vam puno. Pa, budući da smo mi globalna televizija, prisutni smo u više od 180 zemalja, jer radimo kao volonteri i možda postoji nešto što biste htjeli reći gledateljima iz cijelog svijeta. Pozivam vas da detaljnije pogledate što Estonija nudi, jer da, kao vlada, kao država u Europi također gledamo globalno. Dakle, vidimo da će se u konačnici ova digitalna nacija konačno proširiti, pa se vidimo uskoro u Estoniji. Da, hvala vam puno. Hvala vama.